Zamislimo svijet u kojem djeca, da, naša djeca, vole jesti voće i povrće. Kaufland škola voća i povrća postoji baš zato da školacima ukaže na važnost zdrave prehrane. Već drugu godinu za redom, svaki tjedan od Kauflanda dobivamo besplatno voće i povrće. U dvije godine donirat će ukupno preko 200 tona svježeg voća i povrća za gotovo 30.000 učenika. Na to smo ponosni. Djela, ne riječi. Kaufland.